predsjedniče Sabora. Na jučerašnjem aktualnom prijepodnevu u Saboru zastupnica IDS-a Katarina Nemet za premijera imala pitanje vezano za turizam. Napomenula je kako je za nama uspješan blagdanski vikend te kako po najavama iz turističkog sektora možemo očekivati uspješnu sezonu, ali i predsezonu koja nije bilo posljednje dvije godine zbog pandemije, no kao bojazan istaknula je rat u Ukrajini i globalni rast cijena energenata te rastuću inflaciju. Prema informacijama sa terena, baš ti negativni faktori mogli bi biti odlučujući. S obzirom da će više pogoditi udaljene aviodestinacije, a manje autodestinacije kao što je većim dijelom Hrvatska. Tako da bi nam se i ove godine mogla dogoditi uspješna turistička sezona. Namjerno kažem dogoditi, jer će na nju više utjecati vanjski faktori nego mi sami. Ono što bi ja pitala predsjedniče Vlade je sljedeće. Kada će ova Vlada konačno poduzeti strukturne i dugoročne poteze za jačanje hrvatskog turizma i osnaživanje njegovih ključnih dionika, kako nam se turizam ne bi događao, nego da njime strateški i održivo upravljamo? Premijer je u svom odgovoru istaknuo kako smo prema podacima Ministarstva turizma već sada u brojkama bolje nego prošle godine te referentne 2019. te je napomenuo da imamo problem s nedostatkom radne snage. Fali nam radne snage u hotelima, fali radne snage u ugostiteljstvu i ta tema je najbitnija. I upravo zbog toga broj stipendija u turističkom sektoru, centri izvrsnosti, uključivanje jakih, velikih hotelskih kuća u obrazovne cikluse da pomognu da im se formiraju gotovi ljudi za ono što im treba, su iskoraci koje mi radimo. Zastupnica Nemet istaknula je da je samo djelomično zadovoljna odgovorom premijera i naglasila kako o našem turizmu trebaju strukturne i dugoročne promjene koje će ga osnažiti i učiniti konkurentnim. U prvom redu trebamo izraditi hrvatsku strategiju turizma na koju predugo i bez obrazloženja čekamo. Hrvatskom turizmu treba podhitno i fiskalno i parafiskalno rasterećenje i kroz smanjenje stopa PDV-a. I da budem slikovita, svi jako dobro znamo da je turizam zlatna špina, da se iz nje pune budžeti kako lokalni, regionalni, tako i državni. I bilo bi pogubno kada bi ta špina presušila, a mi nismo učinili sve što smo mogli.